Dakle, ključni ugovori su potpisani, visoki gost je otišao. Jel imate vi kakve zamjerke na sve to što se dogovorilo ili ono? Maknite se, roj će biti bolno, tako da, ono, vi radite održavne ustanove, da, financira vas vlada. Sorry, jer evo. Ugovor potpisan, Macron otišao, jer imate vi kakve zamjerke na sve ono što je dogovoreno, jer sad... vi ste zadovoljni svime razgovorima? Dakle, ugovor o avionima nije niko vidio, nakon što je o tome pregovarala ekipa iz ministarstva, to su ministrovi ljudi. Ovo koji je čuje ministar, kako smo krenuli, razlika u cijeni od ono što je najavljeno, 910 miliona eura, što je dosta, ali to ne može biti besplatno. Od onoga što je među vremenom kao na Cajgu počelo rasti, tu će se još napraviti razlika koju smo mogli opremiti kompletnu kopnenu vojsku sa predlijima, protu oklopom PZO. To je ono što uopće nemamo i od čega se odustalo bez ikakvog obrazloženja. I to na pretpostavci da avioni koštaju 990 milijuna eura, sad ispada da idemo prema milijarde 200 milijuna. To je za mene skandal. Dakle, ja ću biti zadovoljan tim novim kapacitetom Hrvatske vojske. Dobro je imati dobre odnose sa Francuskom. Francuska je, kao što znate, prodala Grčkoj 24 Rafala. Pa onda naš ministar, odnosno Plenković je ministar u Briselu dogovarao nekakve strateške planove u generiranju snaga bez mnogo znanja, tako da to stvari ne vrijedi. Ali kažem, Francuskoj sve najbolje. Francuskoj sve najbolje, ali Francuska je istovremeno s Grčkom potpisala strateški sporazum. Španjolska u isto vrijeme, kao manja sila, ali također ozbiljna država, prodaje oružje Turskoj. Ona je s Turskom potpisala ugovor o strateškoj suradnji. Grčka i Turska se, kao što znate, vole javno. Dakle, šta ako te dvije države zaradi? U takvim stvarima. NATO. Da, da. Šta ako zaradi? Dakle, u takvim stvarima treba uvijek držati distancu. Družba je družba, služba je služba. Osvrnuli ste se na ovo poskupljenje. Je li mislite da će dugoročno održavanje tih zrakoplova biti skuplje od svega ovoga što je sad dogovarano, nego što uopće imamo predviđeno? To ja ne znam. Ono što znam je da je stanje u kopnenim snagama naprosto neodrživo. I da se potpuno izbrisala stavka za nabavku oklopnih vozila, borbenog oklopnih vozila pješaštva, uvoza tenkova. Dakle, ne bih htio zvučati kao da nas sutra čeka rat. Međutim, briga i planiranje u vojsci se može najjednostavnije, sad ću se opet vratiti na karijes, usporediti sa brigom za vlastite zube. Dakle, ideš kod zubara, kod stomatologa, povremeno da ti pogleda zube. Ako zapustiš, ne samo da će te boliti zube, nego ćeš imati takve troškove koje ne želiš imati. Dakle, vojska se mora planirano voditi. Cijele godine smo slušali najave oko kupovine nekakvih američkih sustava koje nam praktički poklanjaju. Sav trošak se odnosi na njihovu obnovu u Đuri Đaković u Slavonskom Brodu. Dobiješ na poklon nešto u što moraš malo uložiti. I to se kao sitan kusur odbaci bez obrazloženja, bez najave za sljedeće 3 godine. Dakle, tako se ponaša kralj Petar Karađorđević koji bježi iz zemlje. Rekli ste samo da se vratimo kratko na ovaj... Dakle, to je nedopustivo. Bez obrazloženja. Da završim s ovim, neću povijeći. Strateški ugovor u suradnji s Francuskom. Pisan u polutami sobe šefa kabineta premijera Plenkovića, mjesecima, potpuno nedostupan mojim savjetnicima, meni. Unutra imate poglavlje obrambeno vojne suradnje. Imaju neke konkretne stvari. Ja sam jučer naravno rekao sve najbolje, ali šta to znači da će vojska sudjelovati u nekim vježbama zato što je to odredio Frka Petišić, potpisao Plenković, hoće se to ratificirati uopće. Ja imam nekakve obaveze iz toga. Zašto nismo uključeni u to? Jer se očekuje da na kraju samo lupim pečat i da Hrvatska vojska ide bilo gdje, pa i sa Francuskom. Što nije vas niko konzultirao? Mani govor. Ne samo da nije konzultirao, nego je moj savjetnik za nacionalnu sigurnost i savjetnik za vanjske poslove pokušavao doći do toga. To se pompozno najavljivalo. Čisti privatno. Ili ćemo se ponašati da je to stvar jedna bezvredna komad papira i da je to sve bila gluma, da bi se zadovoljila jedna osobna ambicija, potrošilo milijardu i 150 miliona, kako vrijeme odmiče, dakle to može biti i više novaca, da bi se razvila jedna sposobnost.
Mađarska je donedavno, dakle, imala praktički bankrotiranu vojsku. Više od pola proračuna mi je odlazilo na servisiranje švedskih gripena, koji su slabije avione, dakle, mi kupujemo. Dok na kraju se nisu opametili, sad to plaćaju krvom. Užasno skupo. Ono što mi možemo dobiti za $1 milijun, što nam još uvijek Amerikanci nude, dakle, po komadu, oni plaćaju 12, skroz novo, nešto bolje, ali ne. 12 puta skupo. Ovo razliku cijeni ste...